Hvaljen Isuse Marija i dobra večer, dragi gledatelji. Naša večerašnja tema je prava korizmena. Odnosno, nazvali smo je kroz korizmu sa svetom Hildegardom. Sveta Hildegarda, crkvena naučiteljica, posebno je popularna u nekoliko posljednjih godina i kod nas, a između ostaloga, zahvaljujući knjizi splitskog verbuma Sveta Hildegarda i hrana kao lijek koju je prevela gospođa Višnja Bartolović, a ona je naša večerašnja gošća u studiju i srdačno je pozdravljam. Profesorice Bartolović, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala mi se Marija, drago mi je da sam s vama. Ajmo odmah krenuti sa onom kako smo večeras dogovarali, zapravo najavili temu. Kako uskladiti, kako napraviti balans, kako dovesti u dobar suodnos duh i dušu, odnosno tijelo zapravo u korizmi. Što činiti, kako to preporuča Sveta Hildegarda? Da, to nije ni malo lak zadatak, moram priznati. Treba paziti na brojne faktore i dakle, na puno toga. Ono što sam iz Hildegardinog dijela shvatila kao nešto što bi pomoglo nama u ovoj, vezano za ovu temu je njezina knjiga o životnim zaslugama. U tom dijelu naime govori o vrlinama i manama i o tom vječnoj toj borbi između dobra i zla u čovjeku. I točno za svaku od tih mana i vrlina jedan konkretan nagovor izriče, jel? Odnosno točno nam ukazuje na to kako na zlo pokušava pridobiti na grijeh. I taj je, kad znate taktiku zla, onda, odnosno neprijatelja, onda se puno lakše možete protiv njega i boriti. Ona dakle, preporuča da u sebi prepoznamo koji je naš najveći grijeh, odnosno u čemu smo slabi. Tu našu duhovnu strukturu podijelila je na 35 vrlina s jedne strane i 35 mana. To su biti parovi, to jedan su parovi, tako je. Da, sad ćete vidjeti, znači radi se o tom kako postoji, to nije slučajan broj, to ih 35 vrlina ili mana, već su povezane sa brojem kralježaka u našem tijelu. Tako da se na našem tijelu odražava stanje našeg duha. I tu zapravo postoji ta poveznica i komunikacija iz našeg duhovnog područja prema tijelu. I dakle, njezin je zaključak da ne možemo biti potpuno ni tjelesno zdravi ako nismo duhovno zdravi. Koji bi bio prvi, recimo, taj temeljni, postoji li taj fundamentalni grijeh, odnosno sklonost tome nekom grijehu? Od kojeg polaze svi drugi, to je zapravo čovjekov vječna napast da zemaljsku stvarnost izdiže iznad duhovne stvarnosti. Imamo čak i malo ilustracije, molim reži da nam pusti ovu prvu sliku. Tako je, da malo gledatelji vide kako to izgleda kad nas ta zemaljska stvarnost privlači k sebi. Da. Evo vidimo da je taj čovjek koji je vezan za zemlju, više nego za Boga, za njegovu ljubav, je potpuno zaokupiran. Njegova noga je oko tog drveta i potpuno je razgoličen. Dakle, grijeh nas razgoliti, ne da nam više naše dostojanstvo. Isto kao što Isus kaže, ko čini grijeh, rob je grijeha. Dakle, tu padamo u tu odvojenost od Boga koja je za našu dušu zapravo pogubna. Naša duša silno trpi kad padnemo u stanje grijeha i odvojenosti od Boga. Nasuprot toj mani, odnosno grijehu, vezanosti za zemlju, to znači vezanost i za slavu, i za moć, i za materijalna dobra, dakle novac, bilo što. Ako u tom ustrajemo, onda evo postajemo robovi. A s druge strane je vrlina ta koja je pobjednica, ona ima krunu, ona ima u ruci maslinovu granu. Znači, potpuno je dostojanstvena slika je tog božanskog u nama, ta vrlina. Evo, to je ono što
na što trebamo strašno paziti, da ne bi osobito danas ovom užurbanom načinu života gdje nam je sve zapravo se vrti oko materijalnih stvari, da zaradimo. Da se ne navežemo na njih i da nismo robovi. Nego da služimo Bogu. I da ali ovo mi je zanimljivo što piše Hildegard, dakle drugi, a vi ga isto navodite, drugi grijeh je kukavičluh, odnosno strah. Dakle, to je zanimljivo. Da. Nasuprot njega je povjerenje u Boga. Pročitat ću ovo sada kratko, dakle što s vama sveta Hildegarda piše o tome. Što je povjerenje u Boga? To je sigurnost da iza nas stoji Bog, svijest da je život u Božjim rukama. Ta svijest nam daje snagu da u svemu pobjedimo. Za strašljivu osobu je najvažnije da čini djela koja još nikada nije činila i da čvrsto vjeruje da može ozdraviti. Što govori kukavičluk? Pazit ću da se nikome hrabro ne kažem svoje mišljenje, da ne bi stradao. Bojim se da će mi to donijeti štetu. Dakle, prema svima sam uvijek ljubazan i ljubak, osobito prema bogatima. Od siromašnih se onako nema što očekivati. Svim drugima ću se dodvoravati da dobro prođem. Sve dok sam ovdje, radije želim imati svoj mir. Zbog toga ću šutjeti i o bilo kakvu dobru i o bilo kakvom zlu. U životu postižem više ako povremeno lažem ili malo varam, nego da uvijek govorim samo istinu. Radije ću pobjeći od teškoća nego da im se hrabro suprotstavim. Što mi koristi s nečim započeti, što i onako neću dovršiti? Pobjednici, mudri ljudi, samo bi mi se rugali. Tko se bori, uvijek samo propadne. U životu kukavice uopće nema Boga, nego bolesni svijet straha i očaja da više neće ozdraviti. Kako odgovara krepost povjerenja u Boga? Dakle, ovaj pandan tome. Kaže, prijekor protiv poroka, oduvijek si govorio protiv Boga i podizao svoj glas protiv njega. Time si nužno stao na stranu gubitnika. Tijekom života si postao frustriran i kukavica. Stalno živiš dršćući i oklijevajući poput ustrašenog zeca. Možemo ilustraciju ovo broj 2, baš imamo zeca, ja mislim na toj drugoj ilustraciji. Molim režiju da je pusti. Pri čemu svojim frustracijama ljudima ideš na živce. Nedostaje ti bilo kakva hrabrost. A ja u životu koristim najjaču Božju snagu s kojom pobjeđujem svoj kukavičluk. Tako ću razbiti i tvoju bradu. Biću oštra prema tebi, kaže Hildegarda. Ti si pepeo od pepela i ono što činiš završava u samouništenju. Ja ne volim život u pepelu i svijet pun straha i besmislenog očaja. Naprotiv, hitam k jakom izvoru života, stoga se borim protiv starih gunđala i razaram njihova djela oružjem mudrosti Božje. Tako se borim na strani pobjednika i usmjeravam svoj život prema pozitivnim silama Božje pobjede. Evo to kaže sama sveta Hildegarda u svome dijelu. Evo tu možemo zapravo vidjeti da likovi grijeha su prikazani često puta kao neke spodobe, kao zvijeri koje su neka kombinacija čovjeka i zvijeri, odnosno životinje. I tu vidimo kako se zapravo na taj način ispuštamo samo na tu animalnu razinu. A s druge strane je pouzdanje i povjerenje u Boga. Ona pobjeđuje sve ove zvijeri, ovo se možda ni ne vidi tako dobro, ali ispod njenih nogu su sve te mane i grijesi. Zapravo ona pouzdanje u Boga pobjeđujemo svako zlo. Kukavičluk i strah automatski time sve ovo i ovo je taktika zapravo, odnosno to djelo Hildegardino o zaslugama, zapravo o krepostima i manama, ima tu tru strukturu. Prvo govori grijeh, a onda ga krepost prekorava i govori kakva je ona. Znači, ona pobjeđuje zato što je na strani Božoj. Dakle, to je dijalog između njih u kojem zapravo uvijek krepost pobjeđuje. Što je sljedeća krepost ove gospođe? Možemo vidjeti treću ilustraciju. To je manjak milosrđa, odnosno dakle, nemilosrdnost bi mogli reći. Vidimo da je to kao neki duh koji je napuhan, koji ne vodi računa o drugome. Jel? A s druge strane mu je pandan suosjećanje, znači ono što je osobito važno za naš kršćanski život, da imamo drugoga u mislima, da računamo s tim da što činimo drugom, to zapravo i sebi činimo. I ta krepost suosjećanja prilazi drugome i prinosi mu križ, znači prilazi mu kršćanskom ljubavlju. Mm-hmm. Evo, to je što se tiče suosjećanja. Možemo odmah pogledati sljedeću. Sljedeća ilustracija je sržba. Ona
je zapravo jedna od najštetnijih duhovnih grijeha, odnosno mana. Radi se o tome da se prilikom srdžbe izlučuje u čovjeku iz žuči jedna crna tekućina koja zakiseljuje organizam. Zbog te zakiseljenosti stradaju crijeva, znači stanjuje se stjenka, postaje porozna u probavnom traktu i uslijed toga dolazi do autoimunih bolesti. I znači, Hildegarda kaže, kad ne bi bilo srdžbe, kad bi se mi uspjeli suzdržati i reći ne želim, odlučujem se za praštanje i za strpljivost, onda nikad ne bismo bili bolesni. Evo, tako da je zapravo to jako važno. A zanimljivo kako je ilustrirana ovim kotačem koji se vrti, zapravo se ne može, kad se jednom uđe u srdžbu, iz nje se ne može više izaći. Jako teško, jer zbilja nam treba velika milost Božja i mi sami trebamo čvrsto odlučiti da želimo izići iz toga. Znači, ako imamo problem srdžbe, onda bi prvo trebali to sebi priznat i reći, aha, to je moj grijeh, tu me zlo napada. Imenovat zlo, onda ona nema onu prevlast nad nama. Nego mi znamo s kim imamo posla i onda nam tu uskače Božja milost. Onda znamo da trebamo Božju pomoć i da onda tek možemo izići iz te sklonosti. A Božja pomoć je, kako navodi Hildegarda, ovdje strpljivost. Vrlo zanimljivo. Da. Znači, srdžba se suzbija strpljivošću. Da, interesantno je da nisu, da nisu naši klasični ovi suprotnosti kako što smo navikli, nego je strpljivost lijek za srdžbu. Da, vrlo baš zanimljivo. Znači, da. Možemo i dalje. Znači, sljedeća ilustracija je zloba. Tu vidimo da iz usta zlobe izbijaju zmije, što je vrlo znakovito, simbolično. Ta zloba, znači, je puna sebe. I moram napomenuti da naravno svi su i grijesi, a s druge strane i vrline međusobno vrlo povezane. I kao što je neki od svetaca rekao, ne znam točno koji, ako bismo samo jednu manu i grijeh iskorijenili, da bismo brzo postali sveti. Tako da je to važno i bitno je da radimo korak po korak. Bog nam priznaje i mali napor da želimo biti bolji. Jel? Krepost dobrote, ona je, znači, okrenuta drugome, ona tog drugog vidi kao anđela i služimo. Jel? Tako da ne možemo se spasiti bez da činimo, a da ne činimo drugima dobro. Jel? Evo, može sljedeća ilustracija, to je svadljivost. Zanimljivo na ovom je da vidite što ima u ruci, što drži. Sjekiru, da. Sjekiru, da. Da, znači, ta, ubojita je, ne? Znači... Da, ona ide do kraja. Svadljivost ne priznaje da bi neko bio u pravu, nego ga napada. Kaže Sveta Hildegarda da u svadljivosti zapravo oponašamo đavla. Jer on svadljiv, on je ono stalno zameće nešto i želi ljude, on je dijabolos, onaj koji dijeli. On znači i ubija i ne suspježe se, samo on može biti u pravu. Mm-hmm. Evo, to je taj. S druge strane je miroljubivost koja je zapravo anđeo. Što ćemo, možemo još ovu. Zadnje, ovo što smo započeli kao prvi grijeh, lančano, znači prvi je bio odvojenost od Boga. Bog mi ne predstavlja nikakvu vrijednost, samo jurim za zemaljskim. Takav stav u životu dovodi do besmisla. To vidimo na ovom, u zadnjoj onoj, ovom grijehu. To je depresija i besmisao, to ide zajedno. Mm-hmm. U to stanje ne upadamo slučajno. Nego je prva riječ s kojom to započinje je jadan ja ili jadna ja. Samo sažaljevanje, znači. Tako je, da. I vidimo kako se oko nas stvara ko neko šipražje koje nam ne da van iz toga. To je cijelan, kao da nas duši, kao da nas izarobira. Tako je, da ne da nam živjeti. I iz tog stanja, znači, to je potpuni mrak. Takva osoba više uopće ne može pomisliti da se njoj može pomoći.
To je tako jedno stanje oča i odvojenosti. I stalno ju opet zlo nagovara da se samo usmiri na zlo. Da ne vidi nigdje nešto dobro. E, to je taktika koju grijeh, odnosno koju đavo koristi da bi nas uveo u ovo stanje. A nasuprot tome je životna radost koja vidi ono dobro, koja vidi da postoji puno dobra iako postoji zlo na ovom svijetu, koja se veseli. I interesantno je da Sveta Hildegarda kaže ono što danas kaže psihologija, da je korijen radosti zapravo zahvalnost. Osoba koja je depresivna treba puno, puno zahvaljivati da bi izišla iz tog stanja. Da, vrlo, vrlo, vrlo zanimljivo sve skupa kako je to povezano s drugim. Na koji način sada čovjek može, ako smo ovo sad iznijeli pred naše gledatelje, na koji način čovjek može prepoznati, odnosno eliminirati ove stvari kod sebe? To baš nije jednostavno i lako. Da, da. Mi smo najsloženija bića u cijelom svemiru. Tako da objedinjujemo i duh Božji u sebi i zemaljsku stvarnost. Znači, stvoreni smo od praha zemaljskog što se tiče tijela. I onda zapravo od ovih svih 35 grijeha, za njih 26 je lijek post. Zašto post? Zato što je đavo zna tu našu slabost. To je jedan od najjačih nagona u nama, potreba za hranom. Ajmo se samo zaustaviti ovdje. Nutak imamo na telefonskoj liniji našeg gosta, večerašnjeg gospodina Hrvoja Tikvića. Sve u redu, pa ćemo se vratiti postu nakon što se čujemo s njim. Gospodine Tikviću, hvala Isus i Marija, dobro večer, poštovanje. Uvijek je dobro večer. Drago nam je da gošći u studiju i svim gledateljima. Da ste s nama, vi ste voditelj prvoga web shopa sa proizvodima po Hildegardinoj recepturi www.hildegarda.hr. Pa nas malo zanima, dakle, kako je uopće nastala ideja i otkud Hildegardini proizvodi u Hrvatskoj, koji su to proizvodi, evo, i da nam malo kažete nešto više o tom. Može, pa dakle, ideja o pokretanju webshopa Svete Hildegarde je već nekakvih prije dvije godine smo krenuli u taj projekt izrade webshopa, jer smo primijetili da su ljudi, da postoji interes za proizvodima Svete Hildegarde, a da ih kod nas nije moguće kupiti. Jedini način kako se moglo doći do njih je bio naručivanjem iz Njemačke, a to je onda bilo dosta problematično jer ljudi nisu poznavali jezik. To je bio jedan problem. Drugi problem je bio taj da je dostava bila dosta skupa, a i rok isporuke je bio poprilično dugačak. I tako smo mi krenuli prije, znači, otprilike dvije godine sa nekakvih desetak proizvoda. I ostali smo zapravo iznenađeni kako su ljudi u Hrvatskoj dobro upoznati sa medicinom i proizvodima Svete Hildegarde. Te sa tih početnih desetak proizvoda broj narastao na današnjih otprilike stotinjak. Koji su to proizvodi koji se nisu mogli, kažete, kupiti u Hrvatskoj, a vezani su sa Svetom Hildegardom? Pa u pravilu dosta je tu proizvoda. Neki od proizvoda Svete Hildegarde su iz našeg podneblja i ljudi su upoznati sa njima. Recimo koromač, ljudi poznaju majčinu dušicu, marulju, kopar, piskavicu. Međutim, ima tu i egzotičnih biljaka poput zubovca, galganta, mirišljavog štrpca, jelenskog jezika. To su biljke koje su, recimo, galgant koji je Hildegarda jako cijenila, je popularan u Aziji, ali u Europi malo manji. Ima tu i biljaka koje ljudi poznaju iz Svetog pisma poput izopa. Imamo u ponudi, znači, i čajeve, eliksire, mješavine bilja, a odnedavno i proizvode od pira. Recite, jesu li to lijekovi ili dodaci prehrani, začini? Kako se zapravo koriste te Hildegardine, ti Hildegardini proizvodi? To su zapravo začini. Oni se vode kao hrana, kao prehrambeni proizvodi. S tim da, znači, neki se koriste kao začini, eliksiri su spremni, znači, za upotrebu odmah, čajevi su čajevi i, znači, proizvodi od pira su čisti prehrambeni proizvod. E, spomenuli ste pir. Pir je, dakle, svi Hildegardu prvo s čime povezuju, to je pir. Što se može naći, dakle, od pira u vašem webshopu? Pa tako je.
pir je Hildegarda izuzetno cijenila, jer je pir žitarica koja, za oni koji ne znaju, se uzgajala čak prije 5000 godina prije Krista u Aziji. Osobito su je cijenili i Grci i Rimljani i stoljećima je zapravo pir bio glavna hrana u Europi, možemo tako reći. Ono što je bitno reći za pir je da je to žitarica koja nije industrijski promijenjena. Ona znači ima tu zaštitnu ljusku koja štiti zrno od štetnih utjecaja iz okoliša, a to je potvrđeno recimo ispitivanjima nakon Černobilske katastrofe gdje u zrnu pira nisu nađeni tragovi radijacije. Tako da je izuzetno hranjiva žitarica, jako slična pšenici, ali kažem nije znači industrijski promijenjena i ljudi koji imaju problema sa pšenicom, sa pirom u pravilu nemaju problema. I možda riječ, recite. Tog pira zapravo ima više vrsta, više sorti. Ono što je bitno, mi u ponudi imamo pir koji je autohtona sorta od dobavljača koji je iz Geisingena, to je jedno malo mjesto praktički na samom izvoru Dunava, koji imaju certifikat da je pir autohtona sorta i na sebi nose oznaku prema doktoru Herzki. Za one koji ne znaju, znači pokretač Hildegardine medicine upravo doktor Herzka, a njegov učenik, doktor Štrelov, čiju je knjigu gospođa Vrtulović i prevela, koju možete kupiti kod nas, on znači još uvijek ima svoju ordinaciju u mjestu koje se zove Konstantin. Njega ste i posjetili, koliko nam je poznato, bili ste kod doktora Štrelova, dakle to je ovaj... Tako je. Išli ste na sam. Znači, interes je bio stvarno velik i ta priča je dobro krenula, tako da smo mi odlučili posjetiti oba dobavljača, znači dobavljače za začine, čajeve, eliksire i mješavine bilja nam je tvrtka Jura, koja je baš iz Konstanca. Znači, Konstanc je mjesto na Bodenskom jezeru u kojem je zapravo doktor Herzka pokrenuo cijelu tu priču oko Hildegardine medicine. I on je, ono što je isto zanimljivo, upravo tvrtci Jura dao znači dozvolu da pripremaju proizvode od Svete Hildegarde prema njegovoj recepturi, odnosno prema receptima koje je on preveo. Mm-hmm. I to bi bila ta priča koja se sad može naći evo u Hrvatskoj. Po prvi puta Sveta Hildegarda dolazi i među nas. Gospodine Tikviću, hvala vam lijepa na vaše sudjelovanje u emisiji. Vraćamo se mi sada na ovaj naš post. Dakle, čuli smo za neke proizvode od kojih sigurno neki mogu pomoći i u postu ovome. Dakle, Hildegarda je preporuča. Pa vas molim, gospođo. Osobno to koristim, pa vam onda ispravim. Imamo i neke na stolu, pa ćemo malo pričati na kraju njima. Ali recite nam malo više o postu. Dakle, post je vrlo važan. Da, prvo duhovno. Da, duhovno, dakle, u korizmi smo post je jedan od ono integrativnih stupova. Dakle, da, to je najbolja i najtoplija preporuka Svete Hildegarde što se tiče našeg i duhovnog i tjelesnog stanja i onoga što bismo mi trebali poduzeti. Prvo bih htjela kao uvod reći da je u tom svom dijelu napisala da nas đavo želi pridobiti na proždorljivost, zato što na taj način nas odvlači od naše čežnje za Bogom. Osim toga, kad smo se prejeli, puno lakše padamo u svaki drugi grijeh. Onaj koji po samom hormonskom procesu u nama sljedeći se rađa je oholost. Znači, čovjek koji se sustavno preda sigurno će upast u oholost. Nije slučajno da je zapravo zmija prevarila Evu sa hranom. Jel, to je... Da, jabuku je to. jabuka je bila ta koja je nas upropastila, da tako kažem, karikirano. Ali je, znači, to je tu gdje, ako pobjedimo u području hrane, znači da se možemo uzdržati od hrane, onda smo veliku bitku dobili i neće nas zlo moć pridobiti na, znači među isposnicima nema oholih i to je sigurno. Zato jer kad ste u stanju
stanju posta, vaša duša se nužno povezuje s Bogom, jer ona nema više nikakvog uporišta u zemaljskoj stvarnosti, nego se izdiže i ona duhovno jača. Znači, postajemo snažniji i Bog nam daje još i onda posebne milosti da mu se približimo, da nas oblikuje u što svetiju osobu. Ja? Tako da je tu jako bitno da smo spremni. Ako se ne usudimo, onda bismo baš trebali za inat probat postit. Pod Hildegarde se razlikuje 3 stupnja posta. Ima zapravo njezin način prehrane iz ove knjige koju sam prevela, jedan oblik posta, jer se ne pretjeruje ni sa slatkim, niti sa mesom i tim stvarima koje zapravo zakiseljuju organizam. A onda ako se znači odlučimo na post, onda ćemo i našem tijelu učiniti veliku uslugu, a to je da će ojačati naš imunitet, da će se popraviti naše raspoloženje, da će se provesti jedna prirodna detoksikacija tijela. Znači, ono s čime se organi moraju baviti kad probavljaju hranu, to sad više ne moraju, i onda jetra može bolje procesuirati, odnosno izbacivati otrove, probavni sustav i tako dalje. Znači, više struka je korist, i evo to je sigurno jedna od temeljnih stvari kod Svete Hildegarde. Čak za savladavanje brojnih ovih mana i grijeha, od ovih, kako sam rekla, od 35 do 26 se rješava pomoću posta. Da, onda time se zapravo vidi koliko je to bitno. Ima stanja u duši koje, kad je post praktički, ovaj strogi post zabranjen, odnosno ne bi čovjeku koristio. Naprimjer, ohola osoba, ako bi postila, onda bi postala još umišljenija. Pa onda neko ko je navezan na materijalno, pa depresivna osoba, to su stanja u kojima, odnosno to su grijesi u kojima se ne preporučuje post, strogi post, nego baš onda samo prehrana po Hildegardi. Onda možemo postiti blaže, to je dakle post o kruhu i vodi. Pirov kruh će omogućiti da nam ne manjkaju nikakvi minerali i korisni sastojci za organizam, a najstroži post je ovaj kad se praktički odričemo potpuno hrane. Ali njega treba pod medicinskim nadzorom? To bi bilo preporučljivo da se provodi pod nadzorom, jer traje ipak 8 do 10 dana. Svaki je čovjek individualan i mora se provjeriti da li neko uopće je sposoban za takav post. Kad smo se dogovarali i razgovarali o emisiji, rekli ste da postoje neki Hildegardini kolačići ili keksići koji su kod posta zgodni. To je jako zanimljivo da se u postu jedu keksi. To baš ne ide. To je toliko malo da je to ono. To je praktički mali jedan zalogaj. O čemu se to radi? Od veličine onog domaćice keksa, takav jedan mali. Radi se o o pirovom keksu koji je dodan na mješavina začina. Međutim, to nije samo keks koji olakšava post, nego je to keks koji postiže jako temeljitu detoksikaciju. Od probavnog trakta preko jetre, imam tu zapisano, jer toga je toliko da je nemoguće sve. Možete počitati slobodno. Znači, za kuru čišćenja, kod bolova u želucu i crijevima, onda reuma i ulozi. Za sve to, znači, taj keks provodi tu detoksikaciju. Sve vrste poremećaja metabolizma. Zatvor, pokvareni želudac, nadutost, kronični katari, žučni kamenci, hiperkolesterolemija, i evo, to je, znači, nije samo da će nam olakšati, da nam ne dolaze mučnine i slabost kod posta, nego će postići ovu široku paletu korisnih učinaka. Sad kad bih vas pitao za naše gledatelje, dakle, nekakav prosječni post, kako biste ga vi odredili, što da izaberu, što da jedu, kako da se hrane, evo, kroz ove korizbene dane, a da opet ne budu
u nekom strahu od toga da li će im naškoditi, da li će biti gladni, da li će izdržati ili nekako da nekako izbalansiraju. Koji post biste vi preporučili sad u korist? Evo, dugoročno, mislim, to je post koji je prehrana koja se može stvarno mjesecima provoditi. Znači, kroz 40 dana korizme sigurno neće nikom naškoditi. To je post, odnosno prehrana na bazi pira, voća i povrća. Tako da, ako smo odlučili, recimo, ipak disciplinirati svoje tijelo i sebe kao osobu, onda možemo evo to odabrati kao blaži oblik posta, a onda petkom recimo postiti to kruh u vodi ili opinom kruhu bolje, ili čaju od komorača recimo, a onda ako je neko spreman baš strogo postiti, onda taj petak korizmeni recimo svaki petak ne jest praktički ništa, nego možda popit čašu soka. Što, na primjer, doručak, ručak, večera, kako to rasporediti, obroke, što jesti? Hildegard ima jedan svoj poseban doručak koji priprema. Pirove pahuljice se mogu uzeti. Pirove pahuljice ili može biti i krupica pirova, znači gris, može biti zrno pira i onda u to dodajemo evo, ovakve slične začine. I limun, jabuku, cimeta, to je nešto ono baš čaroban okus ima na kraju. To je, ja variram sa raznim vrstama voća, ovi začini su standard. U to se može dodati žlica kestenovog brašna ili samo kestena koji je ono kak danas postoji klasifikacija superfood, to je u tom rangu. Piri I kesten su Hildegardini adulti. Imamo na telefonskoj liniji našeg redovitog duhovnog komentatora srijedom, fra Jozu Zovka. Hvala Isusi Marija i dobra večer, fra Jozo. Navijeke, poštovanje, srdačan pozdrav. Slušamo vas. Hvala za ovu temu. Hvala što ste pozvali gospođu koja je prevela značajnu knjigu na hrvatski jezik. Ja bih htio napomenuti još s jedne druge strane važnost ove velike žene i svetice koja je rođena 16.9.1098. u Bingenu na Rajni. Čuli smo da ju je Papa Benedikt XVI tek 7.10.2012. proglasio sveto, a blaženom Ivan 23. Rođena je u plemičkoj obitelji kao 10. dijete. Navršavajući 8 godina, mama i tata su doveli svoju malu djevojčicu na vrata samostana i predali je da je samostan odgaja, školuje i nekako pomogne toj obitelji. Obitelj se odužila samostanu, 10. dijete su poklonili Bogu i crkvi. Jut, imenom njezina odgojiteljica, je prepoznala u djevojčici tako moćnu i snažnu, nadarenu i otvorenu djevojčicu da je počela s glazbom koju ona zavolila. Da je počela s latinskim jezikom koju bi ona naučila. Da je ona počela s teologijom, filozofijom i sve ona to svladavala. Kad je navršila 15 godina, zatražila je da bude sama redovnica. I postala je sestra Hildegard. A svojim daljem životom postala je sveta Hildegard. Kako? Od mladosti svoje imala je objave. Te objave je ona doživljavala sasvim normalno, prirodno. I nisu je te objave patile, mučile, progonile. Naprotiv, ona je bila sretna što je u tim objavama spoznavala
prirodu, kao što je profesorica predivno objasnila. Objasnila je čovjeka, objasnila je zlo u čovjeku i oko čovjeka. Objasnila je dobro u svim stvorenjima koje je Bog stvorio. I kako pomoći čovjeku da ga ne svlada zlo, da ga ne svlada grijeh. Onda je ona počela moliti kao redovnica molitva, rad, post, čitanje Božje riječi i jedno mistično iskustvo, meditacija, pomogli su joj da jednostavno jednog dana čula u svom srcu Božji glas. Jezega, piši što vidiš i nemoj se bojati kazati i drugima. Ona će kazati svom ispovjedniku, a kasnije će kazati cijelom svijetu kako. Na primjer, 1157. godine da je Rajnska oblast, dakle velika, bogata njemačka oblast, prihvatila Fridrika Barbarosu protiv pape Hadrijana IV. Pristala je dakle u cara Barbarosu protiv novoga pape Aleksandra. Ona se usprotivila moćno, snažno i postala je tako poznata. U tom prostoru je živio jedan veliki svetac, jedan veliki teolog, jedan veliki mistik, sveti Bernard. On je pratio tu Hildegardu i šapnut će to papi Eugenu III. Da u jednom samostanu blizu njega živi tako jedna čudesna žena, svetica. Po njegovom mišljenju ima viđenja, ima susrete Božjem blizinom, milošću, ukazanjima. Papa kaže, formirajte komisiju. Formirala se komisija i posjetili su Hildegardu i ostali kod nje potrebno vrijeme i kazali, ona je potpuno zdrava. Ova žena je zdrava. Nema nikakve histerične ili druge nekakve napade ili sklonosti, već trezvena. Misa ona, duboka, nju treba čuti. I proglasili su je, dakle, mističarkom. I ona će nastaviti, dakle, u slobodi to u samostanu svom činiti. Kad je Jut umrla, ona će biti, dakle, izabrana za poglavaricu. I tada je organizirala da prijeđu u novi samostan. I u dvorištu samostana zasadila sve moguće trave, sve moguće bilje i znala je to imena i počela je razmišljati o tom i slušati Božju pouku, Božja nadahnuća. Ta svetica nam je važna što je izišla iz klauzure, to je klauzurna sestra, tri puta i propovjedala je. Propovjedala je narodu, propovjedala je svećenicima, propovjedala je vojnicima, propovjedala je biskupima i zamolio je svećenik da napiše ono što su čuli. I ona će napisati jedno glasovito pismo koje će ući u spise ove crkvene kao patrologija. A što je učinila? Napisala je svoje jedno viđenje crkve. Kako je obešašena, kako je isprljana ta njezina haljina, ko to najviše čini? Svećenici, redovnici, biskupi. Sada je bila strašna ta njezino pismo, njezina propovjed, koja se bez straha koju je održala. I počinje jedna velika poziva na jednu veliku obnovu crkvu i svećenike, a oni će to i odgovoriti. Dakle, sveta Hildegarda je bila jedna obnoviteljica crkvenog života, kreposnog života u crkvi. Svećenicima nije dopuštala da mogu pomisliti da mogu izdati Isusa
jer u njihovim rukama, kao u krilu blažene djevice Marije, utjelovljuje se Isus i kaže: ne možete to izdati, izneveriti, ne možete tako nešto onečistiti. To su grijesi koje treba oplakati, koje treba se kajanjem i pokorom osloboditi, dati zadovoljštinu, tražiti oproštenje. I zato je njezina vizija bila post, pokora, molitva. Ako hoćeš biti sretan i zdrav čovjek, moraš paziti kako živiš, moraš paziti kako jedeš i moraš paziti kako spavaš. I poučavala je ljude jednostavno, čak i higijeni. U tom novom samostanu je napravila bazen, kupku. I kazala je značenje, recimo, saune, značenje kupke u kojoj se čisti od toksičnih stvari ljudsko tijelo. A kako se čisti ljudski duh? Postom. Jer ona će kazati: post nije odricanje samo, to nije nejesti, već je to jedna žrtva, jedna pokora koja otvara vrata za našu nutrinu, našu dubinu. Sveta Hildegarda je zaista svojim postom i svojim izabranim dijelima, a napose se sjećamo njezinih 10 knjiga. Napisala je kroz svoj život 10 knjiga, a živjela je 82 godine. Pomogla je mnogima. Danas na Bodeskom jezeru te njezine knjige se proučavaju i stoje pandan jednoj modernoj medicini i lijekovima, tvornici i toj moćnoj tvornici lijekova koja će, farmakologija koja će liječiti drugim supstancama, kemijskim, koje će imati loš utjecaj. A liječnici kažu: Hildegardovi lijekovi nikakve posljedice nemaju. Naprotiv, oni su uvijek efikasni, ali ne može se koristiti svima. Oni ljudi koji ne priznaju Boga, koji nemaju poniznosti, pobožnosti, okrenutosti prema Bogu, ne mogu biti tako jednostavno liječeni. I zato je napisala hrabro i otvoreno. Dakle, treba postati, ako želiš biti spašen i doći u raj, biti ovdje sretan, onda moraš postiti. Njoj u čast je dala i astronomija, jednu zvijezdu koja se zove Hildegard. Njoj u čast je puno toga napisano i napose Papa Benedikt XVI je otkrio tu sveticu kao veliku, kazivajući cijeloj crkvi: ona je pravi teolog, ona je pravi filozof. Ona je svoja dijela napisala u 10 raznih, dakle, knjiga, svoja promišljanja i objave. A tek 1513. u Parizu su tiskane njezine knjige. I tek nedavno, dakle, taj austrijski liječnik Gottfried Heska, koji su spominjali prije nas, on je posvetio se istraživanju i odlučio da Hildegard bude i promovirana kao njezina nauka kao lijek, njezina teologija i njezina nauka kao kršćanska, kao sveta, kao posebna. Ona je bila i glazbenik. Zanimljivo je. Ona je naučila svoje sestre u koru, koral. Ima 80 velikih skladbi, velikih dijela. Ona je, dakle, bila svestrana žena, a nama bila gotovo nepoznata. Kako je fantastično molila. Kako je predivno molila, a napose počinjala molitvu Duhu Svetom i kaže: plamenu Duha Svetog Tješitelja, životvorni duše svega stvorenja, ti si jedini svet, ti si izvor svake ljepote, ti si svet, udostoj se svojom pomasti pomazati skrušena srca, ti si svet dahom svetosti liječi duboke rane naših duša, štite života,
nadosvičanova crkve, zaklone ljepote, spasi blagoslovljene, zaštiti one koje je neprijatelj zarobio, oslobodi utamničene, koje Božja moć usprko svemu hoće spasiti. Po tebi su oblaci gonjeni vjetrom, po tebi stijene je potekla živa voda i teku potoci, po tebi se zemlja pokriva zelenilom. Ti vodiš i upravljaš mudracima, nadahnješ mudrost i daruješ radost. Slava tebi i slava radosti života, nada i čast bez mrlje, ti koji daruješ svako svjetlo. Amen. Gospodine, po zagovoru svete Hildegarde, blagoslovi ovo naše večeras promišljanje u korizni, da znamo se služiti hranom, ali da se znamo još više služiti molitvom, pritnuti uz molitvu i post i Tvoju riječ Bože. Po zagovoru ove velike svetice, nek siđe Tvoj blagoslov na nas. Amen. Hvala vam, fra Jozo, i večeras na vašem duhovnom nagovoru. Hvala lijepo. Izvrsno bilo što njega, profesorica Višnja. Da. Ovo mi je zanimljivo. Fra Jozo je spomenuo glazbu. Dakle, Hildegarda je bila glazbenica, ali je dakle i utvrđeno da je glazba također lijek, dakle da glazba liječi. Možete li nam nešto malo reći o tome? Da, sad ne bilo kakva glazba. Da. Glazba koja je nadahnuta, to su osobito korali, ali gregorijanski, pa evo i Hildegardina glazba, to ima jedan poseban utjecaj, učinak na naš duh. I ja kad sam to slušala, jednostavno vas podigne kao da vas, kao da niste više tu, nego ste jedan korak negdje tu između neba i zemlje. Jer kaže sveta Hildegarda da je glazba zapravo ostatak odnosno osjećanje na raj izgubljeni koji smo zapravo grijehom izgubili. Tako da definitivno je glazba koja je nadahnuta Duhom Svetim, a to može biti glazba onih ljudi koji su povezani s Duhom Svetim, koji su otvoreni djelovanju Božem i Duha Svetoga, onda to djeluje ljekovito na nas, definitivno. Mm-hmm. Imamo na telefonskoj liniji našega također redovitoga, evo sad srijedom, sve do svetog Josipa, gosta iz Zenice, Don Davora Topića. Hvala Isus i Marija, Don Davore. Čujemo li se? Navijek je Isus i Marija i sveti Josip zajedno s njima. Ajmo čuti što je bilo u Velikoj devetnici kod vas, kao i svake srijede, kratki vaš izvještaj. Evo, 6. srijedu u okviru ove Velike devetnice svetom Josipu. Danas je predvodio veličasni Ante Dominković, župnik u župi crkvice ovdje u Zeničkom prigradskom naselju, a propovjedao je na temu sveti Josip se pouzdaje u snagu Božje riječi. Veličasni Anto je na temelju prvoga čitanja knjige o Joni, odnosno obraćanju Ninivljana, naglasio da nas upravo to iskustvo da je Bog milosrdan stavlja u odnos pouzdanja Bogu i njegovoj riječi. Ovdje Božja riječ obećava Bog svoje ne ostavlja. Prorok Jona prolazi gradom pozivajući na obraćanje, te do svih doprije riječ i obraćaju se. Upravo tome iskustvu nas želi poučiti i sveti Josip. Uzor nam je jer se pouzdaje u Boga. On nam je primjer koji nas hrabri, ne boj se, Bog voli svoje. Također je govorio o važnosti služenja Bogu nepodijeljena srca, kazujući da nam izazovi kušnji koji dolaze u životu otkrivaju da je Bog naše bogatstvo. Govoreći kako Josipu nije bilo lako, osobito u trenucima kad uzima i vodi trudnu Mariju, te ide u izbjeglištvo, ukazujući da to može samo onaj ko živi pouzdanje u Božju riječ. Potaknuti životom svetoga Josipa, pouzdajmo se u Boga, jer on ostaje vjeran i ispunja svoja obećanja, kazao je velečasni Anto. Hvala vam lijepa, Don Davore, večeras u sudjelovanju. Ostajemo i dalje u Velikoj devetnici. Čujemo se sljedeće srijede. Dakle, ostajemo u zajedništvu i sa našim gledateljima u Bosni i Hercegovini. Kao što znate, srijedom se gledamo i u Hrvatskoj i u BiH. Dakle, sljedeća srijeda ide iz Mostara, međutim svake srijede smo zajedno. Idemo sada na pregled dana vidjeti što se dogodilo danas u crkvi kod nas i u svijetu.
Zagrebački nadbiskup i potpredsjednik Hrvatske biskupske konferencije kardinal Josip Bozanić predslavio je svetu misu za sve žrtve pandemije koronavirusa u župnoj crkvi svetog pape Ivana 23. u Dubravi. Neka naša molitva bude postojanija, da bi se posteći, oslobađali i lišavali od svega što zuzima lažno i nezasluženo mjesto u našem životu, kazao je kardinal u propovjedi. Približiti se Bogu znači otvoriti se ljudima, posebno braći i sestrama kojima je potrebna naša pomoć. Djela ljubavi, davanje milostinje uvijek su lijek protiv praznih riječi i obećanja, protiv lažnog oslobađanja od naših idola. U nastavku propovjedi kazao je kako su nas zbog bolesti koronavirusa napustili toliki mili i dragi, mnogi na nama teško prihvatljiv način, a nismo im mogli biti blizu ni u smrtnom času. I pogrebi su se odvijali u čudnim okolnostima. Pandemija ostavlja teške posljedice na sav život. Nisu pošteđena ni djeca, ni mladi, ni odgojno obrazovne ustanove, ni društveni i kulturni život, ni gospodarstvo. Nije pošteđen niti život u našim obiteljima, crkvenim zajednicama, župama. Zahvaljujemo danas i za sve heroje i glasnike kršćanske ljubavi. Pandemija i potresi omogućili su nam da prepoznamo i cijenimo mnoge istinske bližnje koji su u situacijama kada je vladao strah izložili svoje živote za druge. Naši su životi isprepleteni, te su mnogi primili pomoć od ljudi koji ispisuju važne stranice u našim životima. Za sve Bogu zahvaljujem. Ova sveta misa održala su u sklopu inicijative Vijeća europskih biskupskih konferencija na poticaj pape Franje da se moli za sve stradalo u pandemiji. Počevši od pepelnice, u biskupskim konferencijama europskog kontinenta, prema utvrđenom redoslijedu, slave se mise za žrtve pandemije. Vojni ordinari u Republici Hrvatskoj monsignor Jure Bogdan predslavio je svetu misu s nakanom za sve žrtve koronavirusa u Europi u zgradi HBK u Zagrebu. Na početku homilije osvrnuo se na broj preminulih od posljedica COVID-19 te upozorio kako su vidljive i druge posljedice pandemije. Između ostalog, upozorio je na narušeno zdravlje, nesigurnost i strah te prisilno prekinute životne navike i međusobno udaljavanje koje je dovelo do otuđenja i povlačenja u sebe. Kriza svjetskih razmjera već skoro cijelu godinu sve obavija i steže, gušeći i ono što je bilo razlogom nade i planova za budućnost pojedincima, obiteljima, narodima, čovječanstvu uopće. Međutim, krize nisu pogodno vrijeme za samo jadikovke, sažaljevanja, malodušnost ili očajavanje, nego kudikamo više prigoda za preispitivanje, propitivanje, prosuđivanje i vrednovanje. U ovim korizmenim vremenima potrebno je pronaći siguran oslonac, čvrsto uporište, ono što je stalno i što nije podložno trenutnom, zaključuje monsignor Jure Bogdan. Tajnik za odnose s državama pri državnom tajništu Svete Stolice, nadbiskup Paul Gallagher, u videoporuci na 46. zasjedanju Vijeća UN-a za ljudska prava u Ženevi upozorio je na ograničena vjerska prava u doba korona krize. Ljudska prava smiju se ograničiti samo u stanju krajnje nužnosti i ta ograničenja moraju biti primjerena situaciji, primjenjivana bez diskriminacije i korištena samo onda kada na raspolaganju nema drugoga načina, kazuje monsignor Gallagher. Istaknuo je spremnost Svete Stolice za suradnju u zaštiti temeljnih ljudskih prava kao i u obrani istine kako svaki čovjek ima neotuđivo ljudsko dostojanstvo. Ministar obrane Republike Hrvatske Mario Banožić posjetio je svetište hrvatskih mučenika na Udbini. Ministra je dočekao rektor svetišta i župnik velečasni Josip Šimatović.
Velečasniši Matović je ministra proveo kroz crkvu hrvatskih mučenika, park hrvatskih mučenika i do kripte, gdje je trenutačno postavljena izložba Zlatka Franića, Svitlo Hrvatskoga križa. Velečasniši Matović istaknuo da je ovo po godinama mlado svetište, jer ove godine slavi tek 10. obljetnicu posvete, a da se iz godine u godinu osjeća da je ideja blagopokojnog biskupa Mile Bogovića itekako imala smisla, jer je broj hodočasnika iz godine u godinu rastao. Ministar je također imao priliku vidjeti i prezentaciju fotografija s hodočaša i ostalih aktivnosti koje povezu djelatnike MORH-a i ovo svetište. Hvala kolegama koji su nam priredili pregled dana. Profesorice Bartolović, pričali smo dakle o svim ovim stvarima, grijesima i vrlinama. Kao jedan od lijekova spomenut je post. Dakle, koji su još? Ima ih još vjerojatno. Da, to su, prvenstveno se misli na lijekove za dušu. Da tako dakle, kažem, da nije, ne misli se na... Dakle, osim posta je za većinu dakle, post od ovih grijeha. Nadalje, ono kako nam crkva preporučuje, djela milosrđa, molitva. To su temeljno duhovno oružje protiv zla u čovjeku. Znači, možemo meditirati tekstove Svetog pisma. Ja sam si na primjerice uzela tekstove koji me onako pogode kad ih pročitam, pa ih recimo ponavljam na krunicu. Slavim te, Oče gospodaru nebe i zemlje. Onda Isus je moj gospodar. Pa to tako da to kad više puta čujemo, tek tada se to ukorjenjuje u našu dušu i nije samo površno i kako Isus kaže, nemojte blebetat. To onda zbilja nema koristi od toga. Jel? Tako, evo, tekstove Svetog pisma, naravno jednu duhovnu disciplinu, odricanje, opraštanje, da ne nosimo terete sa sobom koje ne trebamo nositi. Onda za neke će biti da se trebaju povući u osamu. Da se recimo ili bar na neko vrijeme uključe u život samostana. I u toj, to je primjerice preporuka kod nevjere. Evo, onda čak kao što su Židovi nosili kosret, tako ona za neke od tih duhovnih problema preporučuje odjeću od grube tkanine. Jel? Da se duša potakne na dobro. Onda društveno korisni rad, znači karitativna djelatnost, to je djela milosrđa. Evo, na razne načine se možemo u to uključiti. Onda za te iste vrijedi da služe starijima, bolesnima i siromašnjima, je njena preporuka. Onda noćno bdjenje je jedna od mogućnosti. Onda klanjati se Bogu na koljenima. Jer kad smo na koljenima, onda izražavamo stav poniznosti. Tako da to i naše tijelo onda moli zajedno s nama. I evo, za kraj bih vas samo pitao, još blizu smo kraja emisije. Dakle, donijeli ste neke prahove sa sobom. Slobodno vi to probajte. Hvala vam lijepo. Recite nam za što to služi još za sami kraj. Da, idemo u zadnje spominuti. To sam donijela radi toga da kažem da postoji pomoć za post. Dobro. Znači, da osim onog keksa kojeg pojedemo jedan samo komad, taj keksić ujutro, ovog tijekom dana možemo po pola žličice galgante i pola žličice komorača. Recimo 3-4 puta dnevno i puno ćemo lakše prebroditi krize one stanje. Hvala vam i na ovom praktičnom savjetu i na svemu večeras. Vama, dragi gledatelji, također hvala. Posebna hvala našim gledateljima u Bosni i Hercegovini. Sljedeća emisija srijeda, dakle izdvojeno, idemo iz Mostara. Sutra uvečer je s vama iz zagrebačkog studija naša kolegica Mirta Marinić. Hvala vam lijepa i ugodna vam i blagoslovljena noć.